Ivona iz Zagreba zaljubljenica je u putovanja i slatko. U vrtlogu obveza i natrpanog rasporeda uvijek je žudjela za trenutkom sreće u danu kada će zastati i uživati u ukusnom zalogaju. Dolazim iz obiteljskog posla gdje se bavimo sa ugostiteljstvom. Od uvijek sam bila u tom dijelu poslovanja i uvijek mi je falilo nešto slatko što bi mogli na brzinu pojesti, nešto sa nogu, a da je i dalje jako fino i ukusno. I onda mi je palo na pamet, zašto ne bi napravila kolač koji je zapravo kuki i koji se može jesti s nogu. Dakle, kad negdje ideš, uzmeš ga i nešto što ti nije na odmet nositi u ruci. I na putovanjima nastoji širiti vidike i kada je o gastronomiji riječ, obožava posjećivati restorane i vidjeti što se nudi u drugim zemljama. Primijetila sam u zadnje vrijeme da su kuki dobili jako puno na popularnosti, to jest da postoji sve popularniji u svijetu. Ne samo u Americi, gdje su oni obični chocolate chip cookies, nego su počeli raditi i popularnije kekse sa nekakvim drugačijim okusima. I zato sam ja odlučila da naši kuki, da moji kuki imaju posebne okuse koji bi zadovoljili svu populaciju ljudi. I tako se Ivona bacila u istraživanje okusa i recepata. Imala je viziju brenda koji će donositi raznolikost, praktičnost i vedrinu u svakodnevicu. Metodom pokušaja i pogrešaka došla je do idealnih kombinacija okusa kukija kojima se sada predstavljaju u projektu Startaj Hrvatska. Prvi je običan Hazel Bliss se zove, on u sebi ima čokoladu i lješnjake. Drugi kuki se zove Peanut Punch, on u sebi ima kikiriki i kikiriki maslac, dakle on je više malo slaniji kuki. Treći kuki je biski, on je rađen sa keksima i kremom, to je karameliziranje malo. Četvrti kuki nam je Bunny Bite sa orasima, cimetom i ribanom mrkvom i punjen je sa bijelom kremom od lješnjaka. I imamo još kuki peti koji se zove Blushberry. On je sa brusnicom i bijelom čokoladom. Dolazi iz poduzetničke obitelji i svjesna je toga da proizvod čini mnogo komponenti, od primamljive ambalaže do praktičnog pakiranja. Njezini kuki pod nazivom Cookie Box dolaze u kompaktnom pakiranju s trakicom koje stane u svaku torbu. Kuki su pakirani pojedinačno, po jedan, zbog same funkcionalnosti prijenosa i zato što je to zamišljeno kao nešto na kraju dana, na kraju obroka, nešto slatko što možeš ponijeti sa sobom i pojesti ga odmah. Ivona kaže, njezinih 5 okusa kukija ljudi obožavaju te su prepoznali okus i kvalitetu. Ovim šarenim zalogajima želi osvojiti cijelu Hrvatsku, zbog čega smatra da će joj ovaj projekt biti vjetar u leđa. U projekt Startaj Hrvatska odlučila sam se prijaviti iz razloga jer sam htjela pokazati da mogu i ja nešto napraviti samostalno i da mogu iz svoje ideje na papiru napraviti proizvod koji će Špark prepoznati i koja će mi pomoći da pokažemo i ostatku Hrvatske što znači hrvatski proizvod i što znači kvalitetan proizvod. Cijelu njezinu poduzetničku priču, koju je sama kreirala od ideje do realizacije, ne propustite pratiti u nedjelju u emisiji Startaj Hrvatska.